Kakav je osjećaj pobjediti sad na Dori? Pa našta, super je osjećaj, baš je lijep osjećaj. Mislim, imao sam dobar osjećaj i 15 minuta prije nego što sam stao na scenu, jer me samo preplavio neki feeling, ok, daj prestani si u glavi razmišljati o 100.000 stvari, samo stani i otpjevaj. Koje su to stvari o kojima razmišljaš? Pa strah. Da. Strah, prvenstveno, zato što ja sam veliki tremaroš. I zapravo mi je uvijek najbitnije da ja otpijam dobro, jer je to moja zadaća. Znači, ja nisam zadužen za grafike, za ton, meni je najbitnije da ja otpijam dobro, da ljudima pružim ono što publika od mene očekuje. I o tome sam razmišljao iskreno. Znači, zato sam se i upjevao pola sata. Kad sam otpjevao onako kako sam ja htio i kako sam bio zadovoljan sam jednostavno sišao sa stage-a, rekao, ok, bilo to. I bilo me strah da me trema ne pojede, a nije me pojela i to je super. Evo, imat ćeš u narednih tjedan dana najmanje 4,5 milijuna kritičara koji će ti tražiti dlaku u jajetu. Koja je tvoja kritika na tvoj nastup? Iskreno? Da. Što misliš da je moglo biti bolje? Nemam je. Nemaš? Nemam je, zato što sam bio u pravom mjestu, emocija bila na mjestu, ali bože moj, pa nije se rodio koji bi svima zadovoljio, jel tako? Eto. Ali zadovoljio sam većinu, hvala ljudi što ste glasali za mene. Bilo je napeto sa Mijom u finalu, koja je tvoja poruka njoj? Znači, bili ste 31-31 i onda su presudili zapravo glasovi. Pa ja i Mija smo pjevali već masu puta skupa, moja poruka Miji je... Sljedeće godine na Dori ćeš isto vjerojatno rasturit, prijavlju se i dalje na Doru, jako puno ljudi je voli, ona definitivno ima svoje mjesto, po meni pjeva bogovski i to je to. Da. I evo za ovo je bila moja sretna večer, ja se nadam i njezinoj, evo ga. Čestitke u svakom slučaju. Hvala ti lijepo. Evo i sad još za kraj jedno pitanje, znači ono neprestano kola je uvijek teorije zavire oko Dore, ovo je namješteno, ono je namješteno. Je li namješteno? Gledajte, ako je namješteno, ja bih volio da je meni neko rekao. Evo ga. Ja bih volio da je meni neko rekao, da me spasi iz znojenja dlanova, plakanja pred ljudima i svega ostalog. Evo ga. Puno hvala. Thanks.